Budućnost Telekom tržišta je u konsolidaciji. Ericsson Nikola Tesla proslavio 15 godina ljetnog kampa. Span Akademija spaja gospodarstvo i fakultete. ZIP širi mogućnosti za svoje startupe. O stanju na domaćem telekomunikacijskom tržištu i promjenama u H1 Telekomu razgovarali smo s predsjednikom uprave Joškom Dorićem. Nakon promjene vlasničke strukture, promjena u nadzornom odboru i povećanja temeljnog kapitala kompanije, te uz dva snažna suvlasnika, Hrvatsku poštansku banku i Croatia osiguranje, H1 Telekom je ojačao i svoje menadžerske redove. Novi predsjednik uprave je Joško Dorić, dok su Din Kosti i Kristijan Uve Ćurković imenovani članovima uprave. S više od 20 godina iskustva na području korporativnog upravljanja, financijskog menadžmenta i investicijskog savjetovanja, Joško Dorić je prije prelaska u H1 Telekom 3 godine obnašao dužnost člana, odnosno predsjednika uprave Infosistema. Konsolidacija je jedan prirodan proces koji se događa, uvjetovan, pa možemo reći, mahom krizom, odnosno zahtjevima za racionalizacijom i konsolidacijom. H1 je ostao praktički jedini alternativni operater, barem u segmentu retaila. Jasno ti imamo Metronet, tržište se konsolidira i ide u smjeru nekakvog duopola, ajmo tako reći, barem na to ukazuju zadnje akvizicije. Stvar je vlasnika, da li će se tražiti strateški partner, da li će se tražiti prodati, da li će se ići na nekakvu drugu soluciju. Mi smo kao uprava imenovani, jasno, da razvijamo biznis, da podižemo vrijednost tvrtke, da radimo najbolje, najbolje što znamo, jel, da vlasnik u krajnjoj liniji na kraju olakšamo posao, bilo što god da vlasnik odlučuje. Što se tiče konsolidacije tržišta, možemo reći kako je to uobičajen proces na vrlo dinamičnom tržištu kao što su elektroničke komunikacije. Niz takvih primjera moguće je pronaći u većini zemalja EU. Konsolidacija sama po sebi ne znači da određeni procesi nisu uspjeli, već tržištu može dati novu dodanu vrijednost u daljem razvoju. Puko telefoniranje jasno umire, pomiče se prema broadbandu, prema kontentu, prijenosu tog kontenta, dakle to je jedan segment u koji treba naći nekakvu tržišnu nišu, jasno. Borimo se sa velikima, ta je borba jasno teška, trebalo bi pronaći nekakvo područje, nekakvu nišu da se pozicioniramo i da nas tu korisnici prepoznaju. Stavio bi se u cipele korisnika, što je njima bitno, uzet ću za primjer moje klince kojima je bitno da Instagram radi, da Facebook radi, da, njima je bitno da radi, je li on ide putem optike, putem bakra ili nečeg drugog, mislim da te tehnologije uopće ne poznaju, rekao bi čak ni mnogi drugi. Ja. Dakle, bitno je da prijenos podataka ide, da broadband radi. Vjerujem da će biti ekonomski i tehnički razlozi ti koji će nas potaknuti da li da koristimo VDSL, da li da idemo na optiku. Bakar ima svoje limite, to znam, nisam tehničke struke, ali znam. Dakle, doći će vrijeme da on više neće biti taj medij kojim će se to kojim će se podaci prenositi. Teško mi reći kad će to biti, ali svakako će se ići prema nečem novijem, prema optici, razvoju optičke mreže. Opet bih rekao sve prema potrebama, pa u krajnjoj liniji i sve prema nekakvim očekivanjima vlasnika i tako. Ono što danas pokreće internet, pa tako i telekom industriju, svakako je proizvodnja sadržaja, a bez nje neće biti moguće nastaviti rast ni broja, a niti razvoja novih usluga. Međutim, proizvodnja sadržaja je skupa. Ne govorim tu o amaterskom sadržaju, primjerice napravljenog nekim mobilnim telefonom, nego kvalitetnom koji će zadovoljiti i najzahtjevnije gledatelje. Uvijek ja volim reći, korisnik će kupiti ono što mu treba. Nuđenje stvari korisnicima koje mu uopće ne trebaju ili koje oni ne vide svrhu, neće ih nikad kupiti ili će ih kupiti jednom i više se nikad neće vratiti. Teško mi je sad reći da li je to proces i put. Moguće da je, jasno, osmisliti jedan proizvod koji će zbandlati i kreiranje sadržaja i distribuciju tog sadržaja. Zašto ne? Stvarno bi ostao otvoren po tom pitanju. Paralelno dok radiš nekakve racionalizacijske procese, treba razmišljati o tome gdje i u kojem smjeru ići. To je sad jedno pitanje da sjednemo sa svim sektorima društva i odgovornim osobama unutar društva i da vidimo u kojem smjeru točno. To je rezidencijala, definitivno, to se i strukture korisnika same vidi da nam je to preferabilni sektor. I vraćam se opet na ono što sam rekao prije, ponuditi je nešto što tržištu stvarno treba. Sve ostalo je
a dotakli smo i tu temu, takmičenje putem, smanjivanje cijene, pobjedit će tu najjače. Kako povezati akademsku zajednicu i gospodarstvo? Pokušavamo vam otkriti u priči o 15 godina ljetnog kampa Ericsson Nikole Tesle. Ljetni kamp Ericssona Nikole Tesle, čija se 15. obljetnica obilježava ove godine, jedan je od uspješnih projekata kojeg je kompanija pokrenula u suradnji s FER-om davne 2001. godine. Od tada kamp postaje mjesto tradicionalnog okupljanja najboljih studenata završnih godina, prvenstveno tehničkih fakulteta, koji okupljeni u timovima, uz stalni nadzor najboljih mentora iz zemlje i inozemstva, rade na visokotehnološkim projektima. Studenti na taj način u realnom poslovnom okruženju već u vrijeme studija stječu svoje prvo radno iskustvo. Mi kao tvrtka Ericsson Nikola Tesla imamo dugogodišnju suradnju sa fakultetima i prije 15 godina je došlo do jedne ideje, ajmo probati nešto drugačije, ajmo nešto probati promijeniti, dodati u tu našu dugogodišnju suradnju na istraživačkim projektima, a ideja u stvari se sastoji u tome, ajmo uključiti još više studente. Ideja se bazirala da dovedemo studente treće, četvrte godine studija, da im damo praktične primjere projekata, znači nešto što nas tehnološki zanima, što bismo htjeli ispitati, a s druge strane iskoristiti potencijal tih mladih ljudi da vidimo kako bi oni riješili takav nekakav problem. Temeljem toga, evo, 15 godina radimo isti taj princip, kroz koji princip, znači, boravka s nama, 5 tjedana, pod mentorstvom najčešće naših stručnjaka, ali tu su bili vrlo često uključeni i profesori i asistenti sa fakulteta, kao i stručnjaci iz ostatka Ericssona. Znači, sve skupa je bilo oko 250 mentora koji su mentorirali u ovih 15 godina nešto više od 600 studenata koji su prošli, znači, takvu aktivnost boravka s nama, radeći na konkretnom nekom problemu, a ujedno učeći što je to taj industrijski proces, kako se to u industriji rješavaju problemi, kako se to u industriji izvode projekti i kako se dolazi, znači, do nekog. Glavni cilj je bio da oni na kraju moraju napraviti nekakav rezultat, nekakav prototip toga što je bio problem koji im je zadan, a ujedno napisati cjelokupnu dokumentaciju. Na taj način smo ih htjeli pokazati što ih to čeka kada završe taj fakultet, da vide kako će to izgledati. Od tih nešto više od 600 studenata ujedno smo mi i zaposlili oko 250 studenata, što znači, što je to nama služilo, evo sada da budem i kažem i onu sebičnu ideju. Jedna ideja je da, znači, pružimo i fakultetu mogućnost da obučava praktično svoje studente, a s druge strane, što sam nazvao sebičnom idejom, to je sa smisla posla, mi smo na taj način uspjeli isfiltrirati studente koji stvarno imaju interes da bi dalje nastavili raditi za nas. A mislim da je to s druge strane pozitivno i za studente da su vidjeli što se to tu kod nas radi, da li to njih zanima ili ne zanima. A ujedno onda mogu profilirati što žele dalje raditi. Mislim da bi skupo bilo i za nas, je vrlo skupo. Ako mi uzmemo novog čovjeka, on nije upoznat što se to baš u potpunosti, ima jednu generalnu sliku što se to tu može raditi, a onda kad vidi na konkretnim primjerima može se odlučiti on to želi raditi, kakav je tim, kakva je okolina, kako se to rade projekti u praksi, i da li mu to odgovara i da postane onda i našim zaposlenikom. Za svoj rad polaznici su primili brojna priznanja, među kojima 4 rektorove nagrade. Akademska zajednica dobila je 11 doktora znanosti iz redova studenata te 9 doktora znanosti iz redova kompanijskih mentora. Dugoročno pozitivni efekt vidljiv je u 25 doktorskih teza te 250 diplomskih radova vezanih uz rad u kampu. Pa ja bih krenuo ovo zadnje, da je to suradnja gospodarstva i akademske zajednice na najboljem primjeru, gdje uključujemo mlade ljude, ujedno pružamo mladim ljudima priliku da kao prvo da vide da se u Hrvatskoj nešto može, jer kada to usporedimo sa nekim stvarima, onda i recimo naše kolege iz ostatka Ericssona gledaju na to vrlo pozitivno, jer mi smo to napravili i radimo već 15 godina. A ujedno, kažem, to je temelj gdje se stvara i dodatna kultura, znači da ti mladi ljudi već u fazi svog studija osjete da
se može surađivati, da je vrlo poželjno surađivati između znanosti i gospodarstva, jer kao što sam napomenuo, dio njihovih mentora u samom izbornom procesu učestvuju i njihovi profesori, pa na taj način se daje dodatni kredibilitet i samom tom fakultetu da on radi nešto što stvarno toj industriji i treba, znači, ali što treba i njima sutra kada će raditi u toj industriji. I mislim da je to jedna dobra praksa koju bi bilo poželjno proširiti na što više tvrtki. Povezivanje gospodarstva, obrazovanja i znanosti postaje presudno za jačanje konkurentnosti nacionalnih ekonomija. Ericsson Nikola Tesla aktivno sudjeluje u procesu povezivanja gospodarstva i obrazovanja, te već dugi niz godina veoma intenzivno surađuje s brojnim fakultetima u Hrvatskoj i susjednim zemljama. Posebno uspješnu dugogodišnju znanstveno-istraživačku i razvojnu suradnju kompanija ima s Fakultetom elektrotehnike i računarstva Sveučilišta u Zagrebu i Fakultetom elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Splitu. Svim zaslužnima dodijeljene su i posebne plakete za dugogodišnju suradnju. Svake godine se program nadograđuje i prilagođava tržišnim potrebama. Teško zapravo reći da imamo nešto specifično ove godine, jer mi svake godine pokušavamo značajno unaprijediti Summer Camp, tako da mi svake godine na tjednoj razini te na godišnjoj razini tražimo mišljenja studenata, mentora, svih sudionika i svake godine ga poboljšavamo. Ove godine smo specifično željeli imati i niz tema koji su aktualni kao i svake godine. Tada smo imali ove godine i projekte koji su na svjetskoj razini tehnologije koje su aktualne. Naravno, u procesu od selekcije studenata, selekcije projekata, trudimo se svake godine poboljšati, tako da svake godine imamo bolje, brže i jače. Što se tiče sljedećih godina, naravno nastavljamo u istom smjeru, na iskustvima svih ovih godina i ovog godine kao zadnje. Trudimo se još dodatno poboljšati, sad ići sa još atraktivnijim temama koje su zanimljive kako našoj kompaniji, tako i znači studentima koji dolaze nam u posjet, odnosno na rad kod nas. Kako su sad dronovi jako popularni i zanimljivi, znači imamo jedan projekt gdje zapravo korištemo drona za snimanje situacije u radio mreži na tom nekom području. Zatim imamo projekte gdje koristimo razno razne senzore, neke male uređaje, pokušavamo dobiti neke nove vrijednosti u sve u sklopu jednog koncepta Network Society, odnosno umreženog društva, gdje zapravo pokušavamo spojiti sve one uređaje koji imaju smisla biti spojeni. Mnogim studentima je dolazak na Ericsson Nikola Tesla ljetni kamp zapravo prva prava prilika da iskuse što ih čeka kada završe fakultet i krenu u potragu za poslom. Pritom dolazak u neku tvrtku za mnoge predstavlja veliko iznenađenje, jer tada shvate koliko im praktičnih znanja i vještina nedostaje. Upravo je zato ovakva suradnja fakulteta i gospodarstva iznimno važna. Dakle, dolazak na Summer Camp je za mene bio jedno izuzetno pozitivno iskustvo. Smatram da je to jedna odlična prilika za ulazak u poslovni svijet, da mi kao studenti koji se inače na fakultetima uglavnom bavimo nekom teorijom i sa vrlo malo nekakvog praktičnog rada, dobijemo nekakav uvid u stvaran rad kompanije gdje smo dobili stvarne zadatke pa tako i stvarne probleme. No, uz nas su uvijek bili i mentori koji su nam svojom susretljivošću jako puno pomogli i omogućili nam da sve te projekte privedemo o kraju. A naravno, jako puno toga smo naučili jer uvijek je taj praktični rad nešto što daje više, ima veću važnost nego sama teoretska podloga. Pa dakle, ja sam konkretno radila na projektu automatizacije bespilotne letjelice kojom smo prikupljali podatke, odnosno radiofrekvencijske podatke. Ja sam na tom projektu radila na Android aplikaciji i na web aplikaciji, te sam se tako iskristalizirala neko svoje znanje, nešto što sam krenula raditi na fakultetu. Ovdje sam tu cijelu priču kompletirala i zaokružila u principu, tako da sam neko saznala s čime se u principu želim u životu baviti i što mi Ericsson može u daljem mom razvoju pružiti. Što se tiče ovog projekta, on ima gotovo neograničenu uporabu zato što smo projekt razvili u tri odvojene cjeline. Android aplikaciju, web aplikaciju i sam dron koji se automatizirano kreće, tako da ga osim ove primjene možemo primijeniti na mnoge druge usluge koje Ericsson može u budućnosti razvijati. Ja smatram da ovaj projekt ima veliku mogućnost daljnjeg razvoja i da se uvijek, znači, može za neke druge namjene ponovno implementirati neke druge Android aplikacije ili web aplikacije.
Za mnoge studente upravo je rad u ljetnom kampu Ericssona Nikole Tesle bio odlučujući čimbenik pri izboru poslodavca i područja u kojem žele razvijati karijeru. S druge strane, Ericsson Nikola Tesla u kampu pronalazi top talente, zapošljava ih i uključuje u najsloženije globalne tehnološke projekte. Tako kompanija jača svoju poziciju na zahtjevnom globalnom tržištu, a istodobno mladim stručnjacima osigurava atraktivne poslovne prilike te razvoj karijere u Hrvatskoj. Ericsson Nikola Tesla ove godine označava kroz inovacijske dane koje organiziramo u kompaniji dva značajna događanja. Jedno je zatvaranje ljetnog kampa koje smo ove godine organizirali u kompaniji, na kojem su bili prisutni studentice i studenti sa sveučilišta u Hrvatskoj, ali i drugih sveučilišta, ali isto tako i obilježavamo 15 godina uspješne suradnje sa akademskom zajednicom na ljetnim kampovima kompanije Ericsson Nikola Tesla. Naše iskustvo u ovom dugom vremenskom periodu pokazuju da je to izuzetno korisno i za jednu i za drugu stranu, za studente i studentice kao pojedince, ali isto tako za fakultete i nas kao Ericsson Nikolu Teslu, jer kroz te procese učimo jedni od drugih, izmjenjujemo znanja i iskustva, radimo u timovima, mladi ljudi imaju mogućnosti upoznati se sa organizacijskom kulturom jedne moderne tehnološke kompanije, biti inovativni, imati svoje mentore, imati svoje linijske menadžere koji ih vode kroz taj proces, ali stvarati nove vrijednosti za sebe, za fakultete na kojim rade i za kompaniju Ericsson Nikola Tesla. Naravno da su teme na ljetnim kampovima uvijek drugačije. U zadnjih nekoliko godina to su teme vezane za umreženo društvo, što je dio naše strategije, koja pruža ogromne mogućnosti za inovativno, za razvoj novih aplikacija, novih proizvoda, stvaranje novih ideja koje onda želimo da budu kasnije osnaženi kroz konkretne proizvode, rješenje i usluge koje nudimo našim kupcima. Danas je sve moguće. Jer svi živimo online i zajedno stvaramo digitalnu budućnost. Dođi u Visoko učilište Algebre i pridruži nam se na studiju digitalnog marketinga. Ovo je tvoje vrijeme i ovo je tvoj studij. Dobrodošli u svijet vrhunskih tehnologija za usluge fiksne telefonije, prijenosa podataka, IT-a i najbržeg interneta. Uvjerite se zašto nam je svoje povjerenje dalo tisuće hrvatskih tvrtki. Povećajte sigurnost svakodnevnog poslovanja i znatno smanjite svoje troškove. Dobrodošli u svijet Metroneta, broj 1 Telekoma za poslovne korisnike. Baka Zorica ima novu vezu bez obaveza i svima se hvali time. Baka zna prepoznati dobru priliku. Povodom 10 godina Optime i vi možete uhvatiti priliku za vezu bez ugovorne obveze. Prebacite se na Optimu bez ugovorne obveze jer vas čekaju naši paketi sa svim pogodnostima uključenima u ponudu. A ukoliko na Optimu prebacite i svoje prijatelje, susjede ili baku, možete dodatno zaraditi i vi i oni. Nazovite 0800 0088 i saznajte više. Pohvalite se i vi svojom Optima vezom. Optima Telekom, veza koja nas pokreće. Biti prvi je jako dobar osjećaj. Prvi koji će čuti otkucaje srca djeteta. Prvi podijeliti njegove prve korake. Biti prvi strijelac svoje momčadi.
Prvi prepoznati novi glazbeni hit. Prvi pokrenuti potpuno novu poslovnu ideju. Prvi nekome biti prava ljubav. Budite prvi i surfajte na najbržoj mobilnoj mreži 4G brzinom do 150 megabita u sekundi. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Mogu li napraviti mobilnu aplikaciju koja će se povezati na satelitski nadzor prometa? Kako ću zaštititi svoje baze i web servise od upada hakera? Što mi je potrebno da bih animirao 3D likove? Odaberite već danas najbolje stručne studije u Hrvatskoj. Visoko učilište Algebra. Stvarajmo digitalnu budućnost. Najdraža fotografija. Ova ovdje. Godinama smo se susretali, ali nikad prave prilike. I onda sam odlučio. Dva sam ga dana pratio. Cijelu noć proveo pod nebom usred ničega. Nisam odustajao. I napokon, jednog jutra, nas dvojica, sami, sasvim sami. Savršen signal i kad se najmanje nadate. Zagrli život. VIP. Kako bi stvorio stručnjake po vlastitoj mjeri, Span se odlučio na stvaranje Span Akademije. Pogledajte priču o njima. Kako bi stvorili kadrove kojih nema na IT tržištu, jedan od najvećih domaćih sistem integratora Span odlučio se na pokretanje vlastitog školovanja, o čemu smo ekskluzivno popričali s voditeljicom ljudskih potencijala u Spanu, Antonijom Kapović. Ovo školovanje Span radi uz podršku Algebre. Kapović ističe kako akademija vrsta prekvalifikacije koja bi dala kruh u ruke ljudima s burze koji ne mogu naći posao jer su možda u mladosti donijeli odluku i završili školu ili fakultet koji danas nije tražen. Dugoročno možemo reći da to jeste vizija Span Akademije, no za početak smo se odlučili na malo realističniji cilj i uzeli ljude s prethodnom naobrazbom, odnosno srodnim fakultetima. Span je pokrenuo projekt Development Akademije u suradnji sa Algebrom kako bi nadomjestio zapravo rupu nedostatak kadrova na IT tržištu i ključni cilj nam je zapravo pripremiti se proaktivno za nadolazeće potrebe za kvalificiranim developerima u sljedećih 3 do 5 godina. Pa projekt je za ovu početnu fazu osmišljen za studente tehničkih fakulteta, Fakulteta elektrotehnike i računarstva, Tehničkog veleučilišta Zagreb i sličnih, znači, tehničkih fakulteta, kroz koje se studenti pripremaju za rad nakon fakulteta. To je više od same prakse jer studenti stječu iskustvo rada u kompaniji radeći na konkretnim projektima koji nisu veliki komercijalni projekti, ali sasvim sigurno nekakve manje faze projekta kroz koje mogu steći konkretno iskustvo, vidjeti kako je raditi u timu, vidjeti kako je raditi u jednoj pravoj firmi. Osim toga, u suradnji sa Algebrom proći i određene edukacije koje će ih pripremiti za stjecanje certifikata. Certificiranje je u Spanu jako bitno, a ovim omogućavamo studentima da prije nego što su diplomirali steknu nekakvu konkurentsku prednost na tržištu rada koja će ih već i prije nego što završe fakultet pripremiti da na neki način budu konkurentni. Span je prvenstveno fokusiran na Microsoft tehnologije i mi im omogućavamo da jedno teoretsko znanje koje su imali i priliku steći na fakultetu upotpune sa daljnjim teoretskim znanjem kroz algebrine edukacije, ali i da ga primijene na stvarnim projektima, znači C#, HTML, CSS, nekakve tehnologije koje pokrivaju u okviru projekata i da kroz konkretan rad sa svojim kolegama osjete kako je to raditi na razvoju jedne aplikacije. Znači to je nešto što možda studenti druge i treće godine nemaju toliko priliku raditi u sklopu fakulteta i time im želimo zapravo omogućiti taj dio. Isto tako taj realan rad u nekom okruženju
sastanci, rad u timu, konflikti koji s tim dolaze, koji su s tim povezani. Osim tih edukacija koje su vezane na tehnički dio, mi smo imali i jednu internu edukaciju gdje smo ih više učili soft skillovima i radu u timu, što možda tehničkim tim kandidatima nije toliko blisko, ali im je zasigurno potrebno u radnom okruženju u kojem će se naći, tako da ih i na taj način pripremamo za sve ono što ih čeka u jednom projektnom radu, u radu sa različitim osobnostima, sa različitim ljudima, sa raznim stresorima s kojima će se susretati, i to je nekako ono zajednički cilj, da i mi izađemo sa ljudima koji su na neki način ono već poluspanovci, ajmo reći, pripremljeni nakon cijelog tog programa, a oni se zasigurno osjećaju kompetentnije da jednog dana, bez obzira da li će ostati u Spanu ili će tražiti negdje drugdje posao, da budu sigurniji jer će imati iza sebe takvo jedno iskustvo. Sustavnim radom i edukacijama studenti su prikupili vrijedno iskustvo iz industrije koje će im zasigurno koristiti u budućnosti, neovisno o njihovoj daljnjoj karijeri u Spanu. Uz tehnički razvoj nastojali smo i tijekom trajanja akademije integrirati studente u tkivo Spana kako bi im omogućili da iz prve ruke procjene o kakvoj se radnoj okolini radi, te koji su izazovi i prednosti rada u timu. Na Span Akademiji sam se odlučila jer sam htjela naučiti nešto konkretno. U principu, jer na FER-u nauče nas dosta općenite stvari iz teorijskog pogleda, ništa konkretno, dobimo nekakve sitne projektiće, ali nemate pravu sliku šta se u praksi radi, kako to treba izgledati. I za Spanovu akademiju sam čuo preko našeg foruma od FER-a. Prijavila sam se, misleći nemam ništa za izgubit, mogu samo dobit. Na kraju očekivanja sam imala da ćemo ono samo raditi, da ćemo nešto učiti, da će nas poslati u nekakvu školu, tu i tam da će neko popričati s nama, i to je to. Nisam očekivala da ćemo nešto baš skroz konkretno raditi. Na kraju dobili smo, podijeljeno nas je, znači 15 nas je, podijeljeni smo u tri tima po 5 ljudi i svako radi na svojem projektu od početka. Što je super, jer dobijemo uvid u to kako projekt izgleda, koje su sve faze razvoja, koje točno korake se treba proći da se neki projekt dovede do kraja, odnosi u timovima, kako se ljudi moraju podijeliti, na koji način u principu funkcionira rad na projektu. I super je što smo dobili uvid u to kako firma kao takva funkcionira, kako su ljudi raspoređeni, koja je uloga svake osobe u nekom projektu, da to nije samo tipkaranje na računalu, nego da treba i razgovarati s korisnikom, što je jako veliki dio posla. Vidjeti što stvari korisnik na kraju želi. Jako sam zadovoljna sa onim što sam naučila ovdje. Glavna stvar je što konačno imam neku ideju kako će moj budući posao izgledati na kraju krajeva. Imam neku ideju što točno želim, što je za studenta dosta velika stvar. Jer pošto nas ne uči nešto konkretno, teško je dobiti ideju šta točno želiš raditi. Znaš da ima milijardu i jedan programski jezik, a svaki ti se sviđa pomalo, a ne znaš točno za što se koristi, koje su njegove prednosti, koje su mane, u kojoj industriji se koristi, s kojom industrijom bi se htio baviti itd. Tako da je ovo super uvid u principu, i jako sam zadovoljna što sam otišla na akademiju, što sam žrtvovala more u jednu ruku, ali nije mi žao, svakako. Da bi netko postao programer, obično se već od osnovne škole isticao u matematici i tehničkim predmetima, upisao željenu srednju školu, a potom i fakultet, koji mu je tek dao temelj za daljnje učenje programiranja kroz konkretan posao. To je dug i zahtjevan put koji prijeđu pojedinci s određenim spletom sposobnosti, motivacije i ustrajnosti. Što se tiče same ideje, zapravo Span Akademija, mislim da je ideja odlična i on svaki čast Nikoli što je uopće tako nešto pokrenuo, jer zapravo mi za to i fali nama u Hrvatskoj. Svakom se da, dobije se ta neka teorija, dobije se način razmišljanja. Zapravo ono što se sa FER-om i zapravo općenito fakcijama dobije, dobije se način razmišljanja. Ne dobije se nikakva konkretnost, jer ne može faks zapravo dati to sve.
naš HR zapravo radio sa općenito svim lidovima koji su bili na ovim razgovorima za posao, odnosno za akademiju. Mislim, jako odličan posao jer od, ne znam, 30 studenata koji su prijavili, odabrali smo 15 i mi smo odabrali najboljih 15 tada. Studenti su odlični, znači ta energija, ta entuzijazam, ta želja za učenjem je nešto čime zapravo znam, ono je što zapravo objašnjava zašto profesori i dalje žele učiti studente i zašto se ljudi odlučuju za taj posao. Imao sam iskustvo vođenju timova, ali takvu energiju, takvu želju nisam imao. Zapravo to je nešto što bi svaka firma željela postići, da se zapravo ljudi na poslu zabavljaju, a zapravo da jako puno uče i rade. I mislim da je to, da smo to uspjeli napraviti sa studentima, jer se iz njihovog radnog prostora mogu uvijek čuti smijeh i neko zadovoljstvo. I rekao bih da Span Akademija je neki middleware između pravog posla, znači tu oni nisu imali prave rokove, nismo ih pritiskali, nego smo jednostavno po meni pustili onako kako bi zapravo trebalo i biti, ali nikad nije idealno, ali njih smo malo držali u nekim idealnim uvjetima gdje nisu imali rokove, gdje su imali konkretan zadatak, čak su imali i simulirano korisnika koji je malo mijenjao neke stvari. Rad u timu je zapravo najbitniji. I to je nešto što je nama bilo općenito najbitnije, motivacija, rad u timu i ta neka želja za učenjem. Kako bi dodatno ojačao startup scenu u Hrvatskoj, zagrebački inkubator poduzetništva ostvario je suradnju sa Seed Investom i Pioneersom. Zagrebački inkubator poduzetništva je kao vodeći regionalni startup inkubator potpisao ugovor o strateškom partnerstvu s dva internacionalna venture capital fonda za digitalne startupe u centralnoj istočnoj Europi, austrijskim Pioneers Ventures i Speed Investom. ZIP je tom strateškom suradnjom osigurao do 3 milijuna eura za svoje startupe. Pa ZIP je s ovim napravio jedan iskorak, znači mi smo 3 godine radili na način da smo kad bi ti startupovi malo se pokrenuli, otvorili tvrtku i došli u situaciju da mogu primiti investiciju, razgovarali bi i preporučili bi ih nekim akceleratorima koji su bili izvan Hrvatske. To su bili oni koji su imali novac u tom trenutku. Znači su to bili bugarski Eleven ili Launch Hub, isto tako neki su išli prema Sitkempu. A ovako smo vidjeli da na ovaj način možemo ih direktno preporučiti nekome ko će ih već tijekom programa pratiti. Osnovna ideja znači da će oni, znači ljudi iz Pioneersa i Speed Investa dolaziti dok još traje program u ZIP-u, mentorirat će te startupove i vrlo, vrlo blisko će s njima raditi čak i prije investicije. To je ono što nam je svima interesantno. Znači startupovima da dođu što prije u mogućnost razgovarati s nekima investicijama, da ne izgube brzinu, da ih drugi ne dostignu, a ovima koji ulažu znači da imaju što više znanja o tome u koga ulažu. Upravo primamo novu generaciju, to će biti sad već 9. generacija koja ide kroz ZIP. Znači, do sada već je osnovano 25 tvrtki, tako da se pokazalo da imamo dosta velik postotak projekata koji postaju tvrtke. A od njih 8 je dobilo investiciju do sada i vidimo da idemo u nekom dobrom smjeru. Naravno, razgovaramo sa još jednim venture capital fondom koji je isto prisutan u regiji, tako da ljudi imaju dvije opcije, da ne moraju biti orijentirani samo prema jednoj. Naravno, očekuje se osnivanje nekakvog nacionalnog VC-a. Kako će to izgledati, trebamo tek vidjeti. Ono što se nama iz iskustva pokazalo, treba tu dosta godina. Treba tu 5, 6, 7 godina dok se ne dođe do nečega da to postane tvrtka s nekim brojem zaposlenih. Jer ono što mi pokušavamo je ipak da nam u fokusu budu oni koji idu globalno. Naravno, dogodi se da tu neki budu koji pokušaju pa ne uspiju globalno, ali možda naprave nekakav biznis koji je fizibilan za Hrvatsku, koji zaradi 2, 3, 4 plaće, što isto tako danas nije jednostavno, znači pokrenuti biznis, zaraditi nekoliko plaća. Možda se kasnije mogu malo sporije širiti u regiji, prema zapadu, u nekim drugim državama otvarati slične biznise ili franšize. Ono što mi pokušavamo je pokušati krenuti globalno, vidjeti. A od toga znaju se postoci, to je par posto onih koji će stvarno biti globalne zvijezde, 10% onih koji će uspjeti doći do VC investicije i napraviti nekakav biznis koji će biti globalan, ali mora se nakon toga i prodati ili izaći na neki način na tržište da bi nakon tog niza godina investitori došli do nečega.
Pioneers Ventures je pre-seed investicijski fond koji osnažuje izvrsne startupe globalnom mrežom poduzeća, stručnjaka industrije i poduzetnika. Osim novčanog ulaganja, startupima pruža opsežan program podrške. U posljednjih nekoliko godina kao Pioneers pratimo razvoj startup scene u jugoistočnoj Europi i možemo reći kako je bilo mnogo aktivnosti, što je dokaz da se taj segment gospodarstva ubrzano razvija. Još 2010. godine počeli smo s našim prvim konferencijama ovdje, što dokazuje koliko pratimo ovo tržište i smatramo da ima potencijal za rast. Na tragu toga je i suradnja sa ZIP-om. U posljednje tri godine na našim konferencijama imamo pobjednike iz Slovenije, Hrvatske, Bugarske, što još jednom pokazuje kako je ispravna odluka da se više pozabavimo ovim tržištem. Ipak, želim naglasiti kako istovremeno radimo i na globalizaciji našeg poslovanja, pritom ne zanemarujući ovu vrlo propulzivnu regiju u kojoj vidimo sve više potencijala i razvoj startup scene. S našim novim segmentom poslovanja, a to je investicijski fond koji smo stvorili ove godine, prije svega ciljamo na ovu regiju. Želimo poduzetnicima dati mogućnost daljnjeg razvoja njihovih projekata, dajući im ne samo novac, već i znanje, iskustvo, ali i našu globalnu mrežu kontakata. Ove godine osnovani Pioneer Ventures ima na raspolaganju nekoliko desetaka milijuna eura spremnih za ulaganje. Imamo dvojicu menadžera kojima je zadatak upravo pronalaženje ulaganja koje se može kretati i do 125 tisuća eura po projektu. Njihovi su uredi u Beču, ali im je zadatak putovati po regiji, razgovarati sa startupima, a to naravno uključuje i Hrvatsku. Spremni smo tako ulagati u seed ili pre-seed fazi nekog startupa koji ima potencijala na globalnom tržištu. I na kraju, vrlo smo otvoreni za razne startupe i njihova rješenja. Speed Invest je vodeći fond rizičnog kapitala za tehnološke kompanije u ranoj fazi razvoja iz centralne i istočne Europe. Speed Invest doprinosi kapital u sjemenskim i fazama rasta najboljim europskim startupima, a pruža i vrlo aktivnu poduzetničku podršku svog tima iskusnih i uspješnih startup osnivača. Speed Invest od vrha regionalnog talenta stvara globalne kompanije kroz svoje operacije u Silicijskoj dolini i Beču. Mi smo u Speed Investu zapravo vrlo sretni jer smo za potencijalne investicije uspjeli skupiti više od 60 milijuna eura. Prije svega riječ je o potencijalnim investicijama u digitalnim projektima u regiji. Cilj nam je također u segmentu digitalnih rješenja ulagati u nove medije, rješenja koja donose prava disruptivna rješenja na tržištu. Osim našeg domaćeg, austrijskog tržišta, naravno da gledamo i cijelu regiju, otuda i suradnja sa ZIP-om. Uz ovo partnerstvo imamo mogućnost da mnogo jednostavnije identificiramo dobre i uspješne startup projekte, pa tako i investicije u njih. Obično investiramo u seed fazi i investicije se kreću od 300 do 400 tisuća eura. U ovoj regiji već imamo investicije u Sloveniji i Mađarskoj. Dosad smo već radili neke analize hrvatskih startupa, ali za sad nismo imali investicija. I želje nam je stvoriti bolji uvid u startup scenu u Hrvatskoj. Ono što očekujemo od ZIP-a je da nam pomogne u pronalaženju potencijalnih investicija, jer su se etablirali kao vrlo važan dio startup scene u Hrvatskoj. Novi startupi najčešće dolaze upravo ovdje i kreću u daljnji razvoj svoje ideje i proizvoda. Dakle, od ZIP-a očekujemo da nam preporučuju startupe i njihova rješenja, koje ćemo onda pregledati, porazgovarati i odlučiti jesu li nam zanimljivi za investiciju. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve u ovoj emisiji ICT Business TV-a. Doviđenja do sljedećeg puta.